da iskoristim ovdje priliku, čestitam vam srca u svojim... Jutro svima, evo, pozdravim predstavnike medije. Dakle, danas predstavljamo strateški plan ZPP-a, nove zajedničke poljoprivredne politike, koji obilježava novi trenutak hrvatske poljoprivrede u duhu onoga što smo imali na tragu onoga što smo imali u dosadašnjem programskom razdoblju 2014-2020. Nastavljamo, dakle, ujedinjujući EU sredstva zajedno sa hrvatskim proračunom na usmjeravanju financija prema hrvatskim poljoprivrednicima, odnosno ovoj grupi ciljeva. Na raspolaganju je od ukupne omotnice 61% zadovoljavanje. Ta razdoblje 23-27 godina, znači to je onaj program ruralnog razvoja koji smo provodili od 14. do 20. godine. Državni tajnik je u uvodu rekao u kojim okvirima i s kojim ciljevima sadržava, znači, naše intervencije u budućem programskom razdoblju u dijelu koji se tiče i otpornosti i održavanje dohotka naših poljoprivrednih gospodarstava, jer zapravo evo, u posljednjih godinu i pol dana suočeni i sa pandemijom i sa globalnom krizom, zapravo i padom poljoprivredne proizvodnje, suočeni su naši poljoprivrednici. Naša nastojanja su da kroz instrumente zajedničke poljoprivredne politike, ali i nacionalna sredstva, osiguramo što veću otpornost na te gospodarske i okolišne uvjete, ali na neki način doprinosimo ambiciji.